Evo, čuli smo što kažu naši građani o temi dana. Živjeti se mora, jesti se mora, a odmarati se ne mora. Ili se može odmarati kod kuće ili samo negdje pod nekim borom. Ko vas tjera da idete u tako lijepe gradove kao što je Zadar? Naravno da se malo šalim. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, prosječna četveročlana obitelj s prihodima od 10.000 kuna bi trebala potrošiti 2.000 eura za sedmodnevni odmor. To si naravno većina ljudi ne može priuštiti u Hrvatskoj, ali stranci mogu, pa evo ih hrle. A mi ćemo sada malo do Vrsi. Naša Nives je iz Nina pošla u Vrsi. Što ima tamo? Draga moja Katina, nadam se da tebi nije ovako vruće kao nama u Vrsima. Evo, trenutno se nalazimo u naselju Mulo. Sa nama je direktorica turističke zajednice općine Vrsi koja će nam najaviti događanja koja nas očekuju još do kraja ljeta. Tako da, eto, da ju i pozdravimo. Dobro vam jutro, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i dobrodošli u Vrsi. Rekli ste nam da večeras je centralni događaj sezone, o čemu se radi? Tako je, večeras imamo centralno događanje, dakle tradicionalno 2.8. Vrška noć, kada uvijek organiziramo koncert zvučnog imena sa naše estrade, i tako ove godine nam u Vrsi dolazi popularni naš rock band Crvena jabuka. Očekujemo veliku zabavu, velik broj posjetitelja, tako da sigurno neće nikome biti večeras dosadno. Što nas još očekuje do kraja kolovoza? Pa evo, mi smo već polovicu našeg programa odradili, koji je ove godine izuzetno bogat. Potrudili smo se svakako da našim gostima osiguramo jednu dobru zabavu. Već sad za vikend 6. nas očekuje animacijski program za djecu. Zatim imamo 7. ljetni karneval, prvo izdanje ljetnog karnevala u Vrsima. 9.8. imamo komediju za odrasle. 12. imamo folklornu večer, dalje imamo tamo 19. i 20. sajam egzotičnog voća i ljetna događanja završavamo sa Vrškom smokvaricom. Rekli ste da imate karneval, jel tako, prvi, kakva su očekivanja, mogu li se prijaviti još i sad ljudi? Naravno, grupe se mogu i dalje prijaviti, tako da svakako će biti dobra zabava osigurana svima na našem prvom ljetnom karnevalu. Eto, to je prvo ljetno izdanje, naš zimski karneval je nadaleko poznat, pa očekujemo da će i ovaj ljetni ostvariti dobru posjećenost. Kada se ulazi u same Vrsi, tako se kaže, jel tako? Ne može se ne primijetiti ova prekrasna priroda, ima tu borovih šuma, predivne su plaže. Pretpostavljam da je to ono što nekako najviše privlači goste. Tako je. Posebno se ljepotom ističe naša sjeverna obala, koja je bogata uvalama, prirodnim uvalama, stjenovitim, sa dubokim kristalnim morem, sa kojih puca predivan pogled na Velebit. Duboka Draga je zasigurno jedna od najpoznatijih, a tu su još brojne druge koje tek treba otkriti. Što je još ono što bi mogli istaknuti o vašem mjestu? Pa Vrsi su u stvari mjesto koje je nastalo iz 4 povijesna naselja koja su u mletačko-turskim ratovima razrušena. I iz ta 4 naselja je izraslo jedno jedinstveno mjesto Vrsi, koje se eto danas raširilo na predjele Vrsi Mulo i Vrsi Zukve, koje su danas naše turističke oaze. Samo ime Vrsi, odakle nam dolazi? Od našeg smještaja, od našeg položaja na vrhu, znači Vrsi je množina od vrhovi. Možda želite nešto istaknuti još što moramo znati sad za nadolazeći period? Pa evo, ja bih pozvala sve žitelje Zadarske županije da posjete Vrsi, da posjete naša događanja. Svakako će im biti zabavno kod nas ovdje u Vrsima. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Čuli ste pozive direktorice Magaš, dođite, okupajte se, zabavite se, dobra spiza, dobro, bit će ića i pića. Mirno, a večeras bi moglo biti živo i zabavno, ide Vrška noć.